Ovo je vaš kapitanje? Nije, ovo je zemlja, ajmo, ajmo možda. A ovdje sa desne strane, Pustinja. A Bajre samo isprekrati voda, ne bojte se, ništa i neće biti. Jerka, gdje žvam? Veš tamo, Jerka. Da tamo. Veš tamo, Pustinju. Čeru, za tvoje koji uzdaju te se ugravili su. Česu ti gali bistrani, samo nama pita za bistrani, koji nikad nisu došli čemu doći na bistrani. Četvrni su, ako bolno. Da vidim gdje su ti bistrani. A bistrani su lijepo mjesto, kod Katja. U Rovske luke, isto od 14. Augusta. Kod Mirce i Nine Zukića, dolazi Abra Hrvić. Izvodni grupi, dolazi Korida Dić, Korida da je bolje nome, Karske, Tine Zukić. Ja ću posle se odsjeti dva para. Nemojte više bježati, brate. Moramo proglasiti pobjednika bez borbe, pobjednika.